Zašto si tako zla? Zar ne vidiš da Broadway pati? Nati, ja sam umjetnica za ljudske odnose. Ne miješaj mi se u posao. Tada! Nisam tražila piće, ali hvala. Diego je to poslao. O, nisam trebala doći. Meni je simpatičan baš. On je arogantan i bezobrazan. Bog, znam te s Jumiksa. Veliki sam fan. A, dobro. Ti si mi hvala. najdraža. Mislio sam da ćeš pobijediti. Sviđa mi se kako pjevaš. Hvala. Hvala tebi. Najbolja si. Smijem uzeti soka? Smije li? Da, izvoli. Hvala. Dobro, nastavljamo s karaokama. Sljedeća je Violeta. Što? Ne, ja neću pjevati, ne.